Županijska skupština je na sjednici održanoj u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta u Krapini odlučila tko će dobiti ovogodišnja županijska priznanja. Članovi skupštine su prihvatili prijedlog povjerenstva za priznanja koje je o ovoj temi raspravljalo na vlastitoj sjednici održanoj u utorak 7. travnja. Plaketa za životno djelo dodijelit će se Zorislavu Drempetiću Hrčiću, akademskom slikaru sa više od 250 ostvarenih izložbi. Plaketu za doprinost ugledu i promociju županije u zemlji i svijetu primit će Tomislav Kuharić, prvak Hrvatske u oranju i vlasnik najboljeg hrvatskog rezultata na svjetskim natjecanjima orača te dobrovoljno vatrogasno društvo Krapina koje ove godine slavi 140 godina postojanja. Plaketa Krapinsko-zagorske županije za iznimno postignuće u protekloj godini dodijelit će se Vlasti Krklec, ravnateljici Muzeja Hrvatskog Zagorja, voditeljici i autorici programa Ljetne geološke škole te zajednici Udruga hrvatskih vojnih invalida Krapinsko-zagorske županije koja je u 2014. godini sudjelovala u više istaknutih aktivnosti i projekata na području županije. Povelja Krapinsko-zagorske županije dodijelit će se zajednici sportskih borilačkih klubova Hrvatski Vuk Budinšćina, Tuhelj Veliko Trgovišće, koja u svojim redovima ima pojedince koji su ostvarili značajne rezultate na međunarodnoj i državnoj razini. Mirku Majsecu, predsjedniku Županijske udruge uzgajivača konja Krapina i Sanji Kovačić, dobitnici državne nagrade za volonterstvo. Priznanja županije će se dodijeliti na svečanoj sjednici Županijske skupštine koja će se povodom Dana županije 23. travnja, blagdan Svetog Jurija, održati u termama Tuhelj.